Pozdrav, dobrodošli na mom novom klipu. Današnja tema će biti kako dobiti masu, znači koje vam ja savjete mogu dati kako bi dobili što prije veliku masu. Za početak želim reći da dobiti masu je teže nego smršaviti. Znači mi ektomorf, ja sam isto ektomorfan tip, za nas je jako teško dobiti masu. Zato što moramo puno jesti i jako trenirati da bi dobili masu. Sad ću dati par savjeta, par tipova od mene kako možete dobiti tu mišićnu masu što prije i što efektivnije. Za početak, kao što znate, morate biti s kalorijama u surplus. Znači, morate jesti više kalorija nego što pržite. Ako recimo sad vaš dnevni unos između 2000 i 2500 kalorija, vi morate jesti do 3000 do 3500 kalorija, znači malo više nego što imate unos dnevni. To je prvi savjet. Znači, drugi savjet koji mogu dati je da radite više slobodne težine i vježbe koje su osnovne. Na primjer, izbjegavajte sprave i radite više za utegima. Radite osnovne vježbe kao što su to čučnjevi, znači squats, onda deadlift, mrtva dizanja i bench press. Te tri vježbe u svakom slučaju uvijek u vaš program ubacite, nikad nemojte bez tih vježba trenirati. Te tri vježbe su vrlo bitne i jako dobre za masu. To su te osnovne vježbe koji svi bodybuilderi, svi sportaši koji se bave teretanom rade, jer te vježbe su stvarno najefektivnije za rast mišića, za dobivanje kile, znači masu. Treći savjet koji vam ja mogu dati je da dopustite vašem tijelu da se oporavi. Znači da imate dovoljno vremena da se vaše tijelo može opet regenerirati, vaš mišić da opet može djelovati kako bi trebao djelovati. To znači, jedan mišić treba 48 sati do 72 sati da se totalno odmori, znači oporavi. Sad, na primjer, za početnike bih ja preporučio jedan plan, kompletan plan za cijelo tijelo gdje radi recimo jedan dan dvije vježbe za ruke, dvije vježbe za triceps, dvije vježbe za prsa i tako dalje. Onda radi jedan dan pauzu, jedan dan odmaranja, onda opet drugi dan opet recimo noge, prsa i tako dalje. Sad, za ljudi poput mene recimo koji smo već naprednici, bi preporučio da idu isto svaki drugi dan u teretanu, ali da ubaci jedan split trening. Šta znači split trening? Na primjer, ponedjeljak prsa triceps, utorak idemo biceps, znači leđa biceps, srijeda možete jednu relativnu pauzu, četvrtak idemo noge i petak idemo ramena trenirati. I uvijek nakon jednog treninga još 30 minuta intenzivnog treninga za trbušnjake, znači za trbuh. Sad je vrlo bitno da vašem tijelu naravno date sve makronutrijente i mikronutrijente koje vaše tijelo treba. To znači da morate nakon treninga vaš glikogenski rezervoar koji je se ispraznio, mada moram reći da se nije naravno totalno ispraznio, ali je na jednom levelu gdje ga treba opet napuniti uz mikro i makronutrijente. Znači nakon treninga idemo whey, jedan proteinski shake, idemo onda sat vremena kasnije, idemo onda uz jednu visoku proteinsku hranu i kompleksne ugljikohidrate. Četvrti savjet koji mogu još dati je naravno da ubacite isto jedan kardio trening. Da, znam, kardio trening sad nije ono za masu, ali gledajte ljudi moji, mi želimo kvalitetnu mišićnu masu, mi ne želimo imati samo debelo savo neko i biti ogromni. Ne, mi želimo kvalitetnu, čistu mišićnu masu i da bi to dobili moramo ići na kardio trening, moramo prije svakog treninga barem pola sata ići na traku trčati da bi to dobili. Znači kardio trening je vrlo bitan ne samo radi vašeg tijela nego radi vašeg zdravlja. Zato molim te, nemojte misliti da kardio trening je samo za one koji žele smršaviti i žele biti fit. Ne, kardio trening je općenito za sve sportaše koji se bave s nekim sportom. Kardio trening je vrlo bitan i molim te nemojte to nekako baciti sa strane, nego stvarno se potrudite da prije svakog intenzivnog treninga ubacite barem pol sata neku vrstu kardio treninga. Nadam se da sam mogao nekako sa vama pomoći uz taj klip kako doći do mišićne mase. Ako imate još neka pitanja, postavite ih u komentare. Postavite mi u komentare koliko imate za trenutno kila, da znamo otprilike gdje ste. I vidimo se uskoro uz novi klip BalkanFit. Tomislav, preplatite se na BalkanFit YouTube kanal, to je za vas besplatno, meni puno pomaže. Da ne bi vi prepustili nijedan novi video od mene, pogledajte moju Facebook stranicu Team BalkanFit i pozdrav! Ko čeka, taj se načeka. Uz red, rad i disciplinu možete sve uspjeti. Počinjemo sad. Upadajte u moj tim BalkanFit. BalkanFit.